Slobodan udarac nakon očitog simuliranja. Penal u finalu svjetskog prvenstva koji je sudac prvo odbio, pa ga nakon vara ipak dosudio. Još jedan penal koji je potpuno prelomio polufinale. 8 minuta nadoknade protiv Italije. I na kraju, poništen gol zbog dodira koje nitko nije mogao vidjeti bez senzora ugrađenog u loptu. Hrvatska je u posljednjih 20 godina doživjela gotovo sve moguće načine na koje ti jedna sudačka odluka može uništiti utakmicu. I da, odmah da nešto razjasnimo. Nećemo ovdje za svaki aut i svaki kontakt govoriti da je Hrvatska pokradena. Nekad smo si sami bili krivi, nekad je odluka stvarno bila ispravna, ali isto tako neću glumiti potpuno neutralnog robota i uvjeravati vas da je sve ovo samo slučajnost, nesreća ili savršeno primjenjivanje pravila. Jer kad se iste sporne odluke stalno događaju u najvećim utakmicama protiv najvećih reprezentacija i uglavnom završe na našu štetu, normalno je zapitati se koliko bi hrvatska nogometna povijest izgledala drugačije da je samo jedna od njih otišla na našu stranu. Ako volite ovakve priče o nogometu, pretplatite se na kanal. A sada idemo redom od utakmice koja nas boli i gotovo 20 godina kasnije. Hrvatska je na Euro 2008. stigla puna samopouzdanja. U skupini smo pobijedili sve 3 utakmice uključujući Njemačku. Izgledali smo kao momčad koja može doći daleko. U četvrtfinalu protiv Turske rezultat je bio 0:0, sve do 119. minute, kada Ivan Klasnić zabija za vodstvo. Hrvatska je praktički već bila u polufinalu. Trebalo je izdržati još samo jedan napad. Prije tog posljednjeg napada naša klupa pokušava napraviti zamjenu, ali Roberto Rossetti ne zaustavlja igru. Turska brzo izvodi slobodan udarac. Rustu šalje dugu loptu naprijed, a onda dolazi do Semiha koji zabija za 1:1. Nekoliko sekundi kasnije produžeci su završili. Taj gol nas je potpuno izbacio iz utakmice. U raspucavanju smo promašili 3 penala i ispali. Prema pravilima Rossetti možda nije morao dopustiti zamjenu, ali u posljednjim sekundama četvrtfinala Europskog prvenstva bilo bi sasvim normalno zaustaviti igru i dopustiti da se ona odradi. Umjesto toga, Turska je dobila priliku za brzi nastavak dok se naš klupa još nije organizirala. Da li je gol bio regularan? Je. Ali način na koji je cijela situacija odigrana postavio je gorak okus, pogotovo zato što je Rossetti odmah nakon gola označio kraj. Možda nije riječ o klasičnoj sudačkoj krađi, ali Hrvatska je imala razlog osjećati se oštećeno. A 6 godina kasnije, na otvaranju svjetskog prvenstva, dogodila se odluka oko koje je bilo puno manje prostora za raspravu. Otvaranje svjetskog prvenstva 2014. Domaćin Brazil protiv Hrvatske u Sao Paulu. Brazil je veliki favorit. Cijela država očekuje pobjedu, a pritisak na domaćina je ogroman. I mi im odmah kvarimo planove. Ivica Olić ubacuje iz lijeve strane, lopta pogađa Marcela i završava u mreži. Neymar kasnije izjednačava, a u 71. minuti rezultat je 1:1. Utakmica je potpuno otvorena. Tada Fred prima loptu leđima okrenut golu. Dejan Lovren ga lagano dodiruje rukom, Fred osjeti kontakt i pada. Japanski sudac Yuichi Nishimura odmah pokazuje na penal. Neymar zabija za 2:1 i ovdje nema potrebe komplicirati. Kontakt postoji, ali Lovren ga nije ni povukao ni gurnuo dovoljno da bi bio kazneni udarac. Fred je osjetio ruku na sebi i iskoristio trenutak, samo je pao. Kritike zato nisu dolazile samo iz Hrvatske. Odluku su napadali i strani mediji, bivši igrači i suci. Niko Kovač nakon utakmice sažeo je cijelu situaciju jednom rečenicom. Ako je ovo penal, onda možemo odmah igrati košarku. A nije završilo samo na tome. Hrvatska je nakon primljenog gola krenula po izjednačenje. Olić skače s Julio Cezarom, lopta ispada i završava u mreži. Ali Nishimura dosuđuje prekršaj na vrataru i poništava pogodak. I ta odluka bila je vrlo blaga. Olić ide na loptu, kontakt nije izgledao posebno grub, ali još jedna dvojbena situacija završila je na strani domaćina. Brazil je u završnici zabio za 3:1, pa rezultat danas izgleda uvjerljivije nego što je utakmica stvarno bila. Kod 1:1 bili smo potpuno u igri, ali onda je Brazil dobio skroz sumnjiv penal, a nama je poništen gol za mogući povratak. Možda ni bez tih sudačkih odluka mi ne bi pobijedili. Brazil je imao dovoljno kvalitete da utakmicu riješi i bez pomoći suca, ali to nikad nećemo znati, jer je Nishimura svojim odlukama izravno promijenio utakmicu. 4 godine kasnije Hrvatska je ponovno igrala protiv nogometne velesile na najvećoj pozornici. Ali ovaj put nije bilo otvaranje prvenstva, bilo je finale.
Hrvatska prvi put u povijesti igra finale svjetskog prvenstva. S druge strane je Francuska, puna zvijezda i favorit turnira, ali Hrvatska bolje otvara utakmicu. Imamo više lopte, igramo hrabro, a Francuska nam u početku gotovo ništa ne stvara iz otvorene igre. Onda u 18. minuti Antoine Griezmann pada nakon minimalnog kontakta s Brozovićem. Nestor Pitana dosuđuje slobodni udarac. Na snimci izgleda kao da Griezmann osjeti Brozovića iza sebe i jednostavno padne. Ako je kontakta i bilo, bio je vrlo mekan, malen. Iz tog slobodnog udarca Griezmann ubacuje, Mandžukić zahvaća loptu glavom i zabija autogol. Francuska vodi 1:0, bez jednog udarca prema našem golu. VAR tu nije mogao reagirati jer se nije radilo o penalu, crvenom kartonu ili drugoj situaciji koju smije izravno pregledavati. Pogrešno dosuđen, slobodan udarac jednostavno je ostao. Ipak se vraćamo, Perišić zabija za 1:1 i kreće euforija, ponovno smo u utakmici. Onda dolazi odluka o kojoj se raspravlja i danas. Griezmann ubacuje iz kornera, lopta u gužvi dolazi do Perišića i pogađa ga u ruku. Pitana prvo pokazuje da nema penala i igra se normalno nastavlja. Zatim se uključuje VAR. Pitana dolazi do monitora, nekoliko puta gleda snimku i na kraju pokazuje na penal. Griezmann zabija za 2:1. Perišićeva ruka nije potpuno uz tijelo i zato postoji argument za kazneni udarac. S druge strane, lopta dolazi iz male udaljenosti nakon dodira igrača ispred njega. Perišić ima vrlo malo vremena za reakciju i ne radi jasan pokret rukom prema lopti. Najvažnije je to što je Pitana situaciju vidio uživo i prvotno odlučio da penala nema. VAR bi se trebao uključiti kod jasne i očite pogreške. Ako su za promjenu odluke potrebne brojne usporene snimke, nekoliko različitih kutova, teško je tvrditi da je početna odluka bila očito pogrešna. Francuska je na kraju pobijedila 4:2 i nema smisla tvrditi da bi Hrvatska sigurno postala svjetski prvak bez tog penala, isto tako i ovog slobodnog udarca. Ali ostaje činjenica da su njihova prva 2 gola došla nakon 2 vrlo sporne odluke. U razdoblju utakmice u kojem je Hrvatska igrala bolje. 4 godine kasnije ponovno smo stigli do polufinala i ponovno je utakmica promijenjena jednim penalom. Prvih 30 minuta protiv Argentine Hrvatska igra dobro. Kontroliramo loptu, usporavamo utakmicu i ne dopuštamo Argentincima gotovo ništa. Onda dolazi jedna duga lopta prema Julianu Alvarezu. Livaković izlazi iz gola, Alvarez gura loptu pokraj njega, nastavlja trčati i dolazi do sudara. Sudac odmah bez dvojbe pokazuje na penal. Messi zabija za 1:0 i utakmica odlazi u drugom smjeru. Argentina je na kraju dobila tu utakmicu 3:0, pa je lako reći da taj penal ništa nije promijenio, ali do tog trenutka utakmica bila izjednačena. Argentina nije izgledala opasnije od nas. Glavno pitanje je što je Livaković u toj situaciji uopće mogao napraviti. Izašao je iz gola i normalno se je postavio. Alvarez je odigrao loptu pokraj njega, a zatim nastavio ravno u njegovo tijelo. Livaković nije napravio dodatan pokret prema Alvarezu. Naravno, može se tvrditi da nije došlo do lopte i da je tijelom zaustavio Alvareza, ali može se tvrditi da je Alvarez već odigrao loptu, izgubio kontrolu nad njom i zatim se sudario s golmanom koji je zauzeo prostor, samo da bi iznudio penal. U najmanju ruku situacija je bila dvojbena. Ipak, sudac je pokazao na penala, VAR mu nije preporučio pregled snimke. Znači nije išao niti gledat na VAR. Argentina je kasnije bila bolja i Hrvatska je nakon prvog gola pala, ali penal je promijenio polufinale kojeg je do tog trenutka bilo potpuno otvoreno. A zatim je došla utakmica protiv Italije. Nije bilo sumnjivog penala niti poništenog regularnog gola, ali način na koji smo ispali teško je prihvatiti i danas. Hrvatskoj je protiv Italije trebao rezultat za prolazak skupine. Modrić promašuje penal, ali manje od minute kasnije zabija za 1:0. Od tog trenutka Hrvatska se povlači i pokušava sačuvati vodstvo. Sudac pokazuje 8 minuta nadoknade. Bilo je prekida, VAR provjere, penala i izmjena, pa se ta brojka donekle može objasniti. Ali kada u utakmici u kojoj vodite 1:0 vidite 8 minuta na semaforu, jasno je koliko će dugo trebati izdržati. Nismo izdržali. U posljednjem napadu Calafiori prolazi kroz sredinu, dodaje za Kanju, a on pogađa suprotni kut za 1:1. Hrvatska ispada praktički posljednjim dodirom utakmice. Gol je bio regularan, a sudac je mogao opravdati 8 minuta nadoknade. Ovdje nema jasne pogreške kao protiv Brazila ili Francuske. Ali ostaje pitanje, bi li se u obrnutoj situaciji igralo jednako dugo i bi li baš svaka izgubljena sekunda bila nadoknađena? To nikada nećemo znati. Znamo samo da je Hrvatska još jednom ostala bez rezultata u posljednjem napadu.
nakon odluke koja je utakmicu produžila dovoljno dugo da Italija dobije posljednju priliku i da zabije. Koda se igralo sve dok Talijani ne zabiju. A 2 godine kasnije tehnologija je otišla još korak dalje. Više nije bila dovoljna ni usporena snimka. Sad je senzor u lopti tražio dodir kojeg nitko na stadionu nije primijetio. Hrvatska protiv Portugala, knockout faza svjetskog prvenstva i vrlo vjerojatno posljednji veliki turnir ove generacije. Portugalci u 4. minuti nadoknade zabijaju za 2:1. Čini se da je gotovo, ali dobijamo još jedan napad. Lopta dolazi na drugu stranu, Guardiola šalje u mrežu i zabijemo za 2:2. Igrači slave klupa je na terenu, a sudac priznaje gol. Zatim kreće VAR provjera. Ne traži se ni prekršaj, ni igranje rukom. Na televizijskoj snimci se ne vidi ništa očito. Problem je navodni minimalni dodir Igora Matanovića ranije u akciji. Lopta ima ugrađen senzor koji registrira i najmanji kontakt. Na grafu se pojavljuje pomak koji navodno pokazuje da je Matanović dodirnuo loptu. Možda čak i kosom. Zbog tog dodira mijenja se trenutak od kojeg se gleda zaleđe. Gol je poništen i Hrvatska ispada. Ako želite detaljniju analizu ove cijele situacije protiv Portugala, pogledajte ovaj video. Dakle, pogodak koji su sudac, pomoćnik, igrači i gotovo svi gledatelji smatrali regularnim, poništen je zbog dodira koji se nije mogao jasno vidjeti ni na usporenoj snimci. Možda je prema najstrožem tumačenju pravila zaleđe stvarno postojalo, ali VAR je uveden kako bi ispravljao jasne i očite pogreške. Teško je govoriti o jasnoj pogrešci kada su za dokazivanje dodira potrebni senzori u lopti, graf i podaci koje nitko izvan VAR sobe ne može sam provjeriti. U tom trenutku tehnologija više ne ispravlja ono što suci nisu vidjeli. Ona traži detalj koji može promijeniti odluku na terenu. I upravo je Hrvatska ponovno završila na pogrešnoj strani takve odluke. Kada sve ove situacije stavimo jednu kraj druge, neću reći da je svaki put postojala nekakva teorija zavere protiv nas. Protiv Italije 8 minuta nadoknade se donekle može objasniti. Čak se i za penale protiv Francuske i Argentine mogu pronaći pojedini argumenti. Ali to ne znači da su sve te odluke bile dobre, niti da Hrvatska nije imala razloga osjećati se oštećeno. Protiv Turske nije nam dopuštena zamjena prije posljednjeg napada. Protiv Brazila dosuđen je penal nakon Fredovog pada, a zatim nam je poništen pogodak za mogući povratak. Protiv Francuske primili smo prvi gol iz vrlo sumnjivog slobodnog udarca, a drugi nakon VAR intervencije oko koje se i danas raspravlja. Protiv Argentine polufinale je promijenio penal koji se jednako uvjerljivo mogao i ne dosuditi. Protiv Italije ispali smo nakon 8 minuta nadoknade i posljednjeg napada. A protiv Portugala gol nam je poništen zbog dodira koji nitko nije mogao vidjeti bez senzora u lopti. Možda Hrvatska nije pokradena u svakoj od ovih utakmica, ali previše smo puta u najvećim trenucima završili na lošoj strani sudačke odluke. Zato me zanima vaše mišljenje. Koja je bila najveća sudačka nepravda protiv Hrvatske? Penal protiv Brazila, finale protiv Francuske, penal protiv Argentine ili poništeni gol protiv Portugala? Također, pretplatite se na kanal jer u drugom dijelu idemo na hrvatske klubove, HNL i europske utakmice. I tamo priča postaje još gora.